Randy Kaye je čovjek koji je doživio iskustvo kliničke smrti. Od tada njegov se život drastično promijenio. Sada pronalazi druge ljude sa iskustvima kliničke smrti. Tako u jednoj njegovoj epizodi sudjelovala sada umirovljena učiteljica Pamela Perez. Pamela je oboljela od pandemije. Stavljena je na respirator. Pala je u komu na 14 dana. Za to vrijeme liječnici su rekli da se neće oporaviti te da će umrijeti. Tijekom tog bračnog vremena Pamela je izvedena pred Božji sud presude. Bog joj je postavio pitanje koje je potreslo cijelo njeno biće. Nakon ovog iskustva Pamela otkriva: ja više nikada neću biti ista osoba. Cijeli moj pogled na život, na vjeru, na Boga, sve se promijenilo. Pamela otkriva da dok je bila u komi, njenom trenutku, osjetila je kako njezina duša napušta tijelo. Odjednom se našla u nebu sa Isusom. Ona kaže tamo jednostavno znate sve. Da ste tamo na nebu, tko je Isus, sve znate. Ja i Isus smo razgovarali, fizički sam ga vidjela i želim da ljudi znaju da ne postoji ljubaznije biće od njega. On je najbolji prijatelj od kojega se ne želite razdvojiti. Njegove oči pune su razumijevanja. Toliko je kulturan, pun poštovanja, ljubavi. Isus je uistinu pravi gospodin. Nakon što smo kratko razgovarali, pitao me pitanje koje me potreslo. Rekao mi je: Pamela, imaš li išta protiv ikoga? Iako sam mislila da nemam, odjednom u moje misle došle su dvije osobe koje su me jako ranile. I tad sam shvatila da ja njima zapravo nisam oprostila. Isus me pitao: jesi li voljna oprostiti? Ja sam tebi oprostio. Potom sam rekla Isusu da. Onda smo ušli kao u sudnicu. Atmosfera je bila sveta. Znala sam Bog je tu i on je sudac. Iako ga nisam mogla pogledati. A cijelo mjesto bilo je puno anđela. Isus je predstavljao mene. Rekao mi: ja sam tvoj advokat. Priloži moju krv. Moja krv je platila cijenu za tebe. Osjećala sam se nevjerojatno ljubljeno, kao da ste u sudnici u kojoj žele vašu slobodu, žele vam dobro. Isus i Bog su razgovarali i shvatila sam da razgovaraju, da se nešto u meni događa što nije dobro. Nakon toga pitala sam za što sam suđena i čula sam glas: nisi ti bila suđena, nego sudim bolest koja je dobila pravo ući u tebe i ostati u tebi. Pamela kaže: ja sam shvatila, bolest je imala pravo na mene, a to pravo toj bolesti dao je moj grijeh. I shvatila sam tad da je to bilo zbog neopraštanja tim ljudima. Potom Isus rekao: oprosti tim ljudima, moraš imati čist račun sa svima, oprosti. Odmah sam rekla da, da, sve opraštam. Pamela kaže da je došla do zaključka kako bole sigurno ne dolazi od Boga, ali ako pročitate Mateo 18, neopraštanje i grijeh uzrokuju da neprijatelj dođe, da mu otvorite vrata. Svaki put kad postupamo suprot od Božje volje, otvaramo vrata zlogu. A Bog jasno je rekao: prostite da može vama biti oprošteno. Stoga nisam oprostila i zli je dobio pravo na mene. Pamela kaže: trebala sam to s oproštenjem sama sa sobom riješiti na dubljoj razini. Jer nisam se borila s negativnim mislima o njima. Govorila sam loše o njima. Iako sam mislila da sam oprostila. Ali bilo je očito da nisam. Pamela kaže: tamo dobijete potpuno otkrivenje srca. I to je ključ. Što je u tvom srcu? To te sudi. Kao što danas sve postoje po svojim pravilima i zakonima. Tvrtke imaju društvene ugovore u kojima su ispisana pravila kako firma funkcionira, djeluje, posluje, druge statute. Svi ima svoje zakonitosti i pravila. Tako i s Božim kraljestvom. Dao nam je 10 zapovjedi, dao je Bibliju. Rekao nam je: zapovjed vam dajem, ljubav iznad svega, prema Bogu, prema sebi, prema ljudima. A ljubav znači oprostiti. Kako se ponašate prema ljudima? Neće vas Isus pitati kako su se oni ponašali prema vama, već kako si ti prema njima.
Jer svaki će dati račun za sebe. Kad te uvrijede, oni će dati račun zato što su te povrijedili. Ali ti ćeš dati račun kako si odgovorio na tu uvredu. Si li postupio po Božem, oprostio? Ili si išao po vlastitoj volji, slonio se na svoje tijelo i zadržao to neopraštanje i mržnju? Ne daj drugima da te povuku pakao. Imaj čist račun sa svima radi sebe, radi Boga, radi ljubavi. Trudiš li se voljeti ako ti je teško? Čitaš li Bibliju? Tražiš li od Boga pomoć Duha Svetoga? Sve to tako jednostavno. Samo se treba predati Bogu i živjeti. U duhovnom svijetu postoje zakonitosti od kojih ne možeš otpasti. Ne možemo služiti dvojici gospodara. Pamela kaže, ja želim reći ljudima da je Bog jako dobar. Bolji nego što mislite. Beskrajno vas voli i želi ti dobro. I nije teško biti njegov. Oduprite se vlastitom tijelu, činite dobro i kad vam se ne da. I bit ćete nagrađeni. Isus je stvaran, želim poručiti ljudima. I budite svjesni moći Isusove krvi u svom životu. Molite se Isusove krvi, zazivajte, neka vas čisti, neka vam pomaže. Ovo je novoratna priča od Pamele, objavljena na YouTube kanalu It's Supernatural. Hvala na svakoj pretplati, lajku i komentaru. Boži blagoslov svima.